Moja dugina obitelj. Ana ima 4 godine. Ona to zna pokazati prstima svoje ručice. Ana najviše voli jagode. Ona jedva čeka proljeće da ih može brati u svome vrtu ispred obiteljske kuće. Ana voli ljeto, jer tada ide s roditeljima na more. Tata Darko i tata Tomislav prošle su joj godine pomogli naučiti plivati. Tin je Anin najbolji prijatelj iz vrtića. Ana s Tinom uvijek dijeli svoje nove slikovnice. Oboje obožavaju listati i proučavati slikovnice. Aninu obitelj čine tata Darko, tata Tomislav i mačak Muki. Ana voli kad joj tate čitaju priču za laku noć. Muki prede i čeka najdražu priču. Mačak u čizmama. Anina obitelj u početku nekima zna biti neobična. Međutim, Ani to nije nikad smetalo, jer ima dvostruko više ramena za nošenje kad se umori od hodanja. Ana je u vrtiću naučila da puno djece ima mamu i tatu. Ali teta joj je objasnila da kad imaš tatu i tatu, ili mamu i mamu, tvoja obitelj je dugina obitelj. Ana voli sanjati. Najviše sanja jagode, slikovnice i kupanje u moru. Sretna je jer ima najbolje tate na svijetu, mačka Mukija i najslađe jagode u vrtu. Tko bi poželio više?